Dobrodošli u 240 sekundi 24 sata. Prolaskom 25-metarske zastave koja je bila izvješena 1995. u Kninu i koju su nosili hrvatski branitelji, ulici grada Vukovara simbolično je otvoren mimohod u povodu 30. obljetnice Oluje. Prijavkom načelnika glavnog stožera Tihomira Kundida, vrhovnom zapovjedniku i predsjedniku Republike Zoranu Milanoviću i njegovom zapovjedi neka mimohod krene, na trasu dugu 2,4 km stupili su pješački postroji od 24 ešalona oružanih snaga, pripadnika MUP-a, civilne zaštite, HGSS-a, pravosudne policije, Hrvatske vatrogasne zajednice, hrvatskih branitelja i povijesnih postrojbi. Po prvi put sudjelovali su i pripadnici oružanih snaga iz 8 zemalja. Kada se zbroja i motorizirani i mehanizirani postroji s više od 500 vozila, sudjelovalo je više od 3400 ljudi, a građani su mogli vidjeti suvremeno naoružanje poput tenkova Leopard, pancerhaubica i bespilotnih letjelica Barjaktar. U splitskom akvatoriju mimo plovu Pozdrav s Jadrana Hrvatske ratne mornarice plovilo je 13 brodova s 211 pripadnika. Najspektakularniji dio bio je letački program s 41 zrakoplovom Hrvatskog ratnog zrakoplovstva i 6 helikoptera MUP-a. Posebno oduševljenje gledatelja izazvao je prelet borbenih aviona Rafala, čija je flota kompletirana ove godine. Na uvjetnu slobodu pušten je bivši premijer Ivo Sanader, koji izdržava kaznu od 18 godina zatvora u kaznionici u Lipovici. Sisački županijski sud utvrdio je da je ispunio uvjete za prijevremeno puštanje. Na rad u šumi prisiljavao je 26-godišnju ženu bračni par kod Garešnice, uhićena i dva prijatelja koji su im plaćali da je siluju. Kažu da je sve ok, ali dvorište mi tone, kaže Ivica Štaba s Grmoščice, gdje Dragan Zovko na klizištu gradi vilu. Nakon objave priče u 24 sata i dolaska inspekcije napravio je potporni zid, ali samo na dijelu gradilišta. U Brodosplit je uplovio trajekt Moby Drea. Sutra bi trebali početi radovi na uklanjanju 350 tona azbesta, protiv čega se bune splitske gradske vlasti i građani. Oko 9000 stanova za prodaju i najam do 2030. namjerava sagraditi država, iznajmljivaće i privatne stanove, najavio je ministar graditeljstva Bačić. Stiže i zakon o priuštivom stanovanju. Iz embrija zamrznutog 1994. na svijet je došlo dijete u SAD-u. Stručnjaci kažu da je to nakon 31 godine ravno čudu. Fotografijama s Barbarom iz Gospodina savršenog pohvalio se Šime Elez. Nije poznato gdje je Maja Šupuc, kojom se zabavljao proteklih dana. Položio je vozački za motocikl. Gitaru na daru uoči sinskog koncerta Thompsonu je darovao bubnjar pravila igre Goran Belošević, inače vlasnik glazbenih trgovina. Sutra počinje HNL, koja od momčadi predvođenih najvećim zvijezdama, ali Vajom, Frukom i Mišićem ima najviše šansi. U Velikom Vodiču donose 24 sata. Rijeka nakon poraza od Ludogoreca seli u treće pretkolo Evropske lige. Prvi protivnik irski Shelbourne, koji vrijedi čak 11 puta manje. DJ na sportskim zabavnim programima i dronovi koji snimaju utakmice, sve to imaju u vaterpolo klubu Brodograditelj u Betini na Murteru, koji je pravi hit među mještanima. Oluja 30 godina naziv je specijalnog izdanja 24 sata, o kojem razgovaram s izvršnim urednikom 24 sata i urednikom specijala Igorom Fejzagićem. Igore, što donosi? Prilog 30 godina Oluje donosi pregled događaja koji su se dogodili u Oluji i prije Oluje koji su tome prethodili, kroz priče malih ljudi, vojnika koji su tamo branili, medicinsko osoblje, ali i političku konotaciju šta se dešavalo u tom razdoblju. Pričaju i fotografije? Apsolutno, pričaju i fotografije. Tu su fotogalerije dva odlična fotografa, Željka Gašparovića i Josipa Bistrovića, koji su od prvog dana bili s dečkima u Oluji. Prošli su sva ratišta i bili su u Kninu. Ne govori se samo o prošlosti, već i o tome kako se mijenjala Hrvatska. Apsolutno. Nakon Oluje napravili smo i ono kako se Hrvatska mijenjala, šta nas čeka i gdje idemo. I ne zaboravimo da prilog donosi i poster.